Šta možete učiniti svakog dana da biste se osjećali bolje, da biste razvili svoju empatiju povezano sa sobom, povezano sa drugim ljudima? Danas vam predlažemo da svakog dana učinite jedno dobro djelo. Na taj način ćete zaista pozitivno uticati na svoje emotivno, mentalno stanje i dobiti jedan osjećaj unutrašnjeg zadovoljstva. Ukoliko ste roditelj, zaista vam predlažem da tako nešto učite i svoje dijete kroz svoj primjer, da podstičete svoje dijete da razvija empatiju, da uči da daje nešto energetski od sebe. Bilo da pošaljete poslovnom partneru ili prijatelju neku SMS poruku koja će ga obradovati, ili da kupite nekom poklon, to je također znak da ste spremni da otvorite svoje srce, da dajete nekom pažnju i ljubav, ili čak nekom ko vam se ne sviđa ili s kim imate mali otpor u komunikaciji, pronađite njegovu neku dobru stranu i čestitajte mu zbog te dobre osobine. Učinite jedno dobro djelo svaki dan, dnevno i osjećat ćete se bolje.